Poštovane kolegice i kolege, dobar vam dan. Moje ime je Stjepan Lasković, ja sam voditelj na stručnom diplomskom studiju komunikacijski menadžment na Veleučilištu Baltazar. Činjenica da ste kliknuli na ovaj video govori da razmišljate o studiranju na ovom studijskom programu. U sljedećih 60 sekundi ja ću vas pokušati uvjeriti da je ovo pravo mjesto za vas. Studij komunikacijskog menadžmenta na Veleučilištu Baltazar najstariji je studij komunikacijskog menadžmenta u Republici Hrvatskoj. Studij postoji već više od 15 godina i u tom periodu obrazovali smo više od 500 diplomanata. Ovi podaci govore da iza nas stoji ogromno iskustvo i znanje i govore da nam možete vjerovati da znamo što radimo. Studente obrazujemo za rad na iznimno zanimljivim, uzbudljivim i kreativnim radnim mjestima kao što su kreativne agencije, PR i marketinške agencije, u odjelima za korporativne komunikacije, u medijima i u kreativnim industrijama općenito. Sljedeće akademske godine studij se u potpunosti izvodi online, što znači da ćete studiranje moći prilagoditi sebi, svojim obvezama, svom vremenu. Studij je prilagođen svim dobnim skupinama, kako onima koji već rade u komunikacijskoj industriji, tako onima koji tek žele izgraditi karijeru u komunikacijskom menadžmentu. Tijekom studija studentima nudimo i da odu na Erasmus razmjenu u inozemstvu, nudimo vam da provedete jedan semestar u Francuskoj, Španjolskoj, Portugalu, Italiji, Turskoj, pa sve tamo do daleke Gruzije. Osim stručnih znanja i vještina, studentima na studiju nudimo i puno zabave. Svake godine organiziramo festival kulture i komunikacije koji zajedno organiziraju profesori i studenti. Također organiziramo božićne partije, druženja u kinu i kazalištu, organiziramo javne tribine, nakon kojih često se druženje nastavi u neformalnom okruženju, okolnim kafićima. Iznimno nam je važno da se studenti na našem studijskom programu osjećaju ugodno, opušteno i prihvaćeno. Dakle, ako želite da vam život bude malo kreativniji, uzbudljiviji, zabavniji, upišite komunikacijski menadžment na Veleučilištu Baltazar. Ako vas svejedno nisam uvjerio, slobodno nam se javite, rado ćemo se podružiti s vama u neformalnom okruženju.